nama, ali evo stvarno mi je posebno, poseban osjećaj njega zamijeniti na tom mjestu. Pa predlažem da minutom šutnje odamo počast doktoru Vidorislavu Bogušu i bivšem predsjedniku i umrlom predsjedniku Sojka, a onda će nam se obratiti sa nekoliko riječi i njegovi bliski suradnici i ljudi koji su s njim učinili. Kao uzvanici, pa čak i oni koji ga niste osobno poznavali. Lokalnih vlasti, institucija, te predstavnike međunarodnog pokreta. Između ostaloga, inicirao je Povjerenstvo Vlade Republike Hrvatske za osobe s invaliditetom i bio prvi predsjednik toga vodičima na pristupačnosti. On je pokrenuo naše simpozije i naše okrugle stolove osobe s invaliditetom u promet. Iznimno vrijednog suradnika, a Hrvatski pokret osoba s invaliditetom izgubio je svog velikana, čovjeka, kojeg će generacije pamtiti kao jednog od simbola borbe za prava osoba s invaliditetom. Njegova brojna djela govore o njemu više nego ikakve riječi i govore. Svoje mjesto u povijesti osoba s invaliditetom u Republici Hrvatskoj osigurao je od samih začetaka svoga rada, pronalazili rješenja za poboljšanje kvalitete života osoba s invaliditetom. Iz Ureda pravobraniteljice za osobe s invaliditetom želim izraziti sućut. U proteklih gotovo 3 mjeseca bilo je doista nekoliko aktivnosti koje smo imali u suradnji sa SOIH-om i u tim momentima željela sam nazvati doktora Bogušu i savjetovati se s njim. Teško je zamisliti da on s nama danas nije ovdje, a pogotovo kad smo na simpoziju koju je upravo on otvarao. Nedostoji njegove poštapalice. Onoj žuja je bila njegova najveća poštapalica. Otkad sam osoba s invaliditetom, vrlo brzo sam poznala doktora Bogušu. Imali smo iskreno prijateljstvo i usku suradnju od samog početka, odnosno od 95. godine. Skupljamo nekako svi hrabrost da se oprostimo od doktora Boguša, a ne bih ja baš u potpunosti rekla ćemo se od njega ikada oprostiti, jer će on uvijek biti s nama i ja sam sigurna da je on i danas ovdje s nama. Doktor Boguš je, kao što je Marica rekla, bio inicijator svega o čemu mi danas ovdje govorimo. Koliko sam u tome uspješna, to ćete reći svi vi, ali doktor Boguš je znao reći